svog si duha poslao, svijetu da navještamo Božju ljubav za uvijek. Nebo se otvorilo, slijepi sada gledaju, okovi nam padaju. Je sat. Ispovijest vjere Hrvata katolika. Čvrsto vjerujem u Boga Oca i Sina i Duha Svetoga. Životom želim potvrditi svoj krsni savez s Bogom i tako obnoviti sveti pradidovski zavjet vjere u Isusa Krista i vjernosti katoličkoj crkvi. Svoju odluku polažem u bezgrešno srce presvete Bogorodice Marije. Najvjernija odjetnice, na braniku stoji, čuvaj našu svetu vjeru i hrvatski dom. Amen. Thank you.
Poštovani slušatelji Radio Marije, ja sam Domihovil Kurkut i s vama sam večeras u emisiji u kojem razgovaramo o pozivu, o traženju, o hodanju, o borbama, o pitanjima, o traženjima, tražeći odgovore. Večeras sa mnom jedan mladić, koji baš više nije mladić, koji... Prva godina faksa, da. Koji odrastao u Zagrebu, bavio se svime i svačime, a onda u jednom trenutku svoga života odlučio reći evo me. Sa mnom je fra Ivan Lovrić, pa evo, dobro večer, fra Ivane. Dobro večer, Bog. Dobro došao na Radio Mariju, u ovu emisiju gdje malo razgovaramo o pozivu, pozivima, traženjima, stranicama evanđelja, ukusima, situacijama, ljudima. Kroz ovako jednostavne razgovore pokušavamo malo vidjeti kako Gospodin djeluje u našim životima. Pa evo, prije svega hvala ti što si se odazvao u ovu emisiju i hvala ti što ćeš nama podijeliti nešto od tvoga hoda, nešto od toga što ti nosiš trenutno u svome srcu, u svome životu. Pa evo, samo početka, Ivane, nešto reci o sebi, da te i slušatelji Radio Marije mogu upoznati. Nisi ovaj... Koliko dugo si već fratar i što si radio prije što si bio fratar? Frater? Koliko dugo? Frater sam treću godinu ide. Dakle, sad mi je 40, evo, dakle, sa 38 sam ušao, s 38 sam ušao frater. To je onako, i kasno i rano, i zapravo taman, nije ni kasno ni rano, nego tamo. Da sam prije, ne bi valjalo. Da sam duže čekao, opet ne bi valjalo. Taman kad treba. One klasične, ovaj, to zna biti floskula, a nekad je i potpuna istina. Mislim da sa mojom glavom i sa mojim karakterom da sam ranije ušao, ajmo reći kao što ovi danas, ili kao što se prije ulazilo, ono, sa 18 ili tako. I prije. Da. Ne bi ja tu ni pola godine izdržao. Tako da sve treba nekako posložiti. Zavisi opet o karakteru čovjeku i na kraju kraja o zrelosti za predanje. Šta, od početka, jel? Ukratko, pa nema ništa ukratko. Dobro, di ono, ja sam zapravo Zagrepčanin hercegovačke vjeroispovijesti, to je negdje onako zanimljivo. Negdje sam to jednom nekom opisivo, pa mi je čak dobro zvučalo. Tako da sam sad tu, kad se neko pitao otkud u hercegovačku provinciju, tu sam. Tu mi je nekako i glava bila i srce. Dole je jednostavno moj dom, a živio sam i odrastao cijeli život u Zagrebu i imam taj mentalitet i jedan i drugi. Nisam potpuno lišen jednoga, a nisam opet ni potpuno usidren, ni jedan ni od drugi. Neka dobra mješavina, bar ja mislim. Pitaj ti slobodno, nema da ja sad bubam ovo što se kaže. Pa ništa, nešto malo nešto o tvom odrastanju, mislim, znači odrastao si u Zagrebu. Dobro, klasično, da, ja sam onako iz Hercegovačke. Gdje se sve stvari znali, znači već. Ma sve znaš, čovječe. Sve znaš i zapravo jednu ću zanimljivu raspravu možda iz svoje kuće ispričat. Mama mi predaje vjeronauk, predavala je sad u penziji i njezin jedan kolega s posla, onako često je dolazio kod nas i tako uvijek su bile neke rasprave iz Like inače. I bila je priča o... On je govorio kako u Hercegovini se onako formalno se ide na misu, jel, formalni su vjernici. A onda je moj stari onako reterirao, udario backhand i svi su se naspijali, kad je rekao, a kod vas se formalno nije išlo, znam. I to je onako na prvu dobar odgovor. Ali na drugu, ne znam, možda je moje nekako razmišljanje tako, možda je bolje formalno ne ići. Zapravo, sigurno je bolje formalno ništa ne raditi.
nego ili treba ono što radiš formalno dobro proispitat, vidi di si, šta si, ako nisi tu, prestani s tim. Ko ona dva sina, ona je dva sina, jedan izgubljeni, jedan je potpuno otišao jednim zaobilaznim putem, opet otišao i prije skonto šta je otac i šta mu on nudi i šta može dobiti, dok je ovaj drugi, eto, cijeli život bio tu, formalno je bio tu, a nije ga bilo. A nikad nije bio tu. Ali se, on je sebi u glavi bio ispravniji i eto, to sam nekako i ja bio. Dobro, i to sad zvuči malo ovako žestoka kritika našem tradicionalizmu. Jer mnogi od nas dolaze baš iz takvih obitelji, a kako si ti na neki način prebrodio tu stvar? Kako si došao do toga da shvatiš da je to tvoj odabir, a ne tradicija, mora se, uvijek je tako bilo i tako dalje? Pa uljuljate neka život, mislim, gdje god, ja sam s tim, kažem ti, ja sam u Zagrebu odrastao cijelo vrijeme. U Zagrebu gdje se čak ono i nije toliko išlo u crkvu kao u Hercegovini. Ja sam među rijetkima bio iz razda koji išao. Dobro, ti si imao dodir sa dva svijeta zapravo. Da. Ja ti govorim, ovdje ono, dođeš dolje u Hercegovini, mi smo molili ono, ja sam znao sve molite, nisam u školu bio pošao. Od Litanija do Krunice, do svega. Jeste doma tako molili kao u Hercegovini ili samo? Ne, samo u Hercegovini. Aha. Doma nismo. Aha, znači moderni Hercegovci. Da. Ali dole je bilo tako, znaš. I sad to bude, mislim, to ti zna otići na... Meni je to otišlo na biflanje. Dakle, sve sam znao, a nisam znao smisao ničega. A nekom me ode na potpuno ovaj... Nisam ja nikad se odvojio, mislim, tu sam ja uvijek bio u crkvi, u svemu, stvarno jesam. Nisam se nikad odvojio i što je najgore, kažem ti, u Zagrebu sam uvijek bio među rijetkima, ono, iz razda koji je išao. I... A kad i kako se dogodio taj osobni prijelaz da se ti... Nema, to je proces jednostavno koji se događa kroz, barem meni, šta znam, ima onih uvijek priča, nekome se dogodilo preko noći i sad od ovoga momenta je sve njemu pravocrtno krenulo ovako, dotad je bilo ovako, ja nekako kad se osvrnem kod sebe, to je... Što je bilo 40 nešto godina, znači. To je jedan dugo trajan proces. Pa bit će još toliko, šta? Šta? Pa nisam gotov. Najgore misli da si gotov. Najgore, nema ništa gore. Pogotovo u duhovnim stvarima. A kamoli misli da evo, ti ne trebaš ništa, da si ti došao do ove neke razine kad ne trebaš više, da bi sve ostalo bilo pretjerivanje. Ma znam ja, pustiti, pa ja idem u crkvu. Cijeli život, šta ćeš, ti se meni tu našao javiti, jučer si krenuo. I koliko dugo si uspio držati paralelan svijet, u smislu, ajmo reći, tradicionalno katolik, a život zapravo ide paralelno, gdje se dogodio taj lom, u smislu da više nisi mogao držati taj ritam, ajmo reći, dvostrukog života? Pa dugo je to trajalo, baš je dugo trajalo. Mislim, ja znam da godinama sam ja ono ispovijedao neke stvari. Ok, dobro, ja ću doći kad je Božić i Uskrs. Doću. Reću sve što vi mislite da je grijeh, a ja ne mislim da je grijeh, ali evo, vaša ispovjedanica, vaša su pravila, ja ću reći sve. Je to bio neki prkos ili ne, to? Ne, ok, evo, dok sam tu kao igraću po pravilima. Nije bilo prkosa. Ali ima taj neki, nisam ja nikad bio odvojen, nikad ja nisam bio kontra. Jednostavno sam bio onako mlako tu. Mlakost je najgora stvar. Mlakost i to ona mlakost koja je povezana sa onim stavom, evo, kod nas se to dobro radi, mi to znamo, valjda mi znamo. Mislim, ako iko zna, valjda mi znamo. Pa ja i danas čujem, čovječe, to je, evo, i kod nas ovaj... Jedino kod nas malo vjera ima u Europi, možda malo Poljska, ali mi niko više. Mi smo dobri, jel? To je prva stepenica do provalije. Prva stepenica do provalije kad ti sebi umisliš. Zaustaviš potrebu za ići dalje i kažeš ovo je, ko ti je, ko mi. Tako, ne, mislim, to je cijeli život. Možda najslikovitije ti je ne znam, ja sam bio... Pa tamo negdje, skoliko, možda kraj 20-ih svojih sam počeo ja sam, pritom sam ja cijelo vrijeme, dakle, svirao u crkvi,
aktivno sudjelo u maltene svake nedjelje sa svirom. Ali sam počeo, bavio sam se međuvremeno i videom i glazbom i svime. Onda sam se počeo snimat vjeronauk jedan Damira. To je bio čovjek kojeg ja nisam mogao nacrtanog vidjeti. A Hercegovac? Da. Ma nema, ova njegova priča, ona sekta njegova, sljedbenici, ja to nisam mogu. Katastrofa. I baš ovo što se ti priča, dakle, ono, ja sam recimo čovjek koji ne moraš reći, nađemo se u, kao, eto, imaš ono ljude, znaš, nađemo se u 7 i nikad ne dođe u 7. I sad ti ono unaprijed da ti izbjegneš da on ne kasni, pa mu kažeš, aj nađemo se mi u 15 do 7, pa računaš da će on kasniti 15 minuta, pa eto, mi ćemo se naći u 7. Ja sam neko tako gledao i vjerovano. Reci mi koliko treba i ja ću to napraviti. Nemoj mi sad tražiti 15 ako treba 10, pa ćeš sad ono računati da ja ću da ja neću ispuniti svih 15, nego da ću odvaditi malo ono, da neću uspjeti toliko, ali evo, računaš tim unaprijed mojim padom i mojim nedosizanjem tog imaginarnog ideala, pa da ću ja na kraju dobaciti do 10. Meni je to bilo pretjerivanje. To je ovo sve klasično. Pa otiđi danas u bilo koji tradicionalni kraj, oni će misliti, u dobrom dijelu će misliti da tako treba i da sve ostalo što bi više od toga bilo, da je jednostavno pretjerivanje, nečije fiks ideje i tako. Moj dojam, evo. Ja pričam o svom dojam. Dobro, Don Damir ti je razbio zapravo tvoj uljuljanost u neko, pa da, nešto očekivano. On je tražio nešto što ipak je bilo neočekivano. Pa da, ali ćeš to se tek, mislim, to neko shvati tek kasnije s odmakom. Tek kasnije odmah shvati da je kršćanstvo najveći ideal. Da je to maksimalno davanje. Pa jo, Franjeva, što? To je tako davanje koje ne možeš ti sad reći da ovo traži 50. Ovo, ili ćeš ono kako treba, ili si ga fulo. Ali kad ti neko priča šta je to, koliko bi trebalo, onda tebi ako si onako malo sa strane, to zvuči ko svemirska fantazija i ko ono teško pretjerivanje, malo te ne bulažnjene nečije. Ali s godinama, evo, ja sam tu bio, onako snimao sam, mislim, ja sam cijelo vrijeme bio tu, nekad formalno, nekad malo više, život na jednu stranu, ovako tu jesam, nisam ja nikad raskinuo te veze, ali nisam ih nikad prešao na neki, da to bude onako osobni nivo i da to bude onako temeljito valjanje po idealima. I onako slikovito, možda to slikovito mogu pisati, onako, ja sam godinama to snimao, te vjeronauke. Stalno tamo i mi se svirao i on bio i sve. Onda sigurno znaš da Damir se uvijek ponavlja. Da, ja sam mu završavao rečenice, čoče. I to snimao, montirao, mogu mu završiti rečenicu, sve sam mogao. I onaj, i prođe godine, čoče, ja vidim, baš po tom završavanju rečenice, dakle, ja vidim da on priča istu priču ko što je pričao prije 5 godina. Ali da ja sam nekad bio da ga nisam mogao nacrtanog vidjeti, a sada sve ono što priča, a priča isto, mi je odgovara i izgrađuje me. Dakle, ja nisam isti. Ja sam negdje u tom procesu, ono, to je ono, znaš, samo se okreneš, kad sam ja bio ovakvi, nemam pojma, ne mogu ja sada reći 21.2. Nema tog dana. To je neki polagani proces i, ali to je onda, valjda je možda tako i zna biti temeljitije. Tako da, evo, to ti je to, otprilike. Polagani proces, koji, nadam se, još nije završio. Naravno, dok smo živi. Imamo sad jedan glazbeni broj koji si ti odabrao, Fra Marin Karačić. Koja je to pjesma? Ja zašto baš tu pjesmu? Pa čovjek je slabo slušan da mu ovako nabijem ove antijeme, da mu nabijem. Brat iz provincije, znači. Ako će, pa moraš gurat svoga, da? Svaka čast. A nije, nego, onako, to je jedna pjesma koja... Ja neče slabo slušam tekstove kada je glazba. Glazba mi je puno bitnija stavka. Nije da su mi nešto bitni tekstovi, ali evo, ovaj me zakačio, jer je u tim nekim
u toj nekim situacijama kad sam ja stvarno morao prelomiti tamo, ono zadnje kad sam prolazio. Mislim, ja se prvi put prijavio u redovnike 3 godine prije nego sam ušao. Aha. Morao sam još izbistriti. ali se prijavio? Javio sam se. Aha. Evo, javio. Nisam se prijavio, nego sam se javio. Aha. A realno se prijavio godinu dana prije nego sam ušao. Ali ta neka traženja i ta neka lomljena, a tu pjesma onako govori, sada znam onako da sam, sad sam na pravom mjestu, ja stvarno sad imam osjećaj, a to je dobar osjećaj, da sam tamo gdje trebam biti. Pa bilo to dobro ili loše, kako god, ali jako je fino, jako je fino znati, evo, da si, pa čak i nakon toliko godina, tamo gdje trebaš biti. To je onaj fini, olakšavajući temelj iz kojeg će ti sve biti lakše. Pa šta god se dogodilo. Poslušajmo fra Marina Karadžića U tvojim rukama. Ti si me ovakvoga želio, si me ovakvoga stvorio, i zato znam da sam sada na pravom mjestu, siguran da me želiš na ovom mjestu. Nisi me od padova čuvao, nisi me ni od grijeha ti sakrio, samo da znam da si sa mnom na svakom mjestu, i da mi pružaš i svoje ruke, što je najbolje u ovom trenu za mene. Stavljam svoj život u tvoje ruke, samo su one sigurne, čuvaj moje srce za sebe. Stavljam svoj život u tvoje ruke, samo su one sigurne, čuvaj moje srce za sebe. Neka moj glas samo tvoje samo tvoje ime navješta. Neka moj glas samo tvoje ime
navještava. Ti si me ovakvoga želio. Ti si me ovakvoga želio, evo, zanimljiv završetak. Mislim da prečesto mi imamo problemi sa prihvaćanjem samim sebe, svog karaktera, svoje naravi, svoje povijesti, svojih slabosti, i tu možda postaje prvi odmak prema gospodinu. Poštovani slušatelji Radio Marije, ja sam Domihovil Kurkut u emisiji Evo me, sa mnom je fra Ivan Lovrić. Ivane, evo, ova pjesma me provocira baš da idemo u onaj susret gospodina s ljudima koji se non stop događaju u evanđelju, baš tamo gdje oni jesu. Isus je volio biti među ljudima, s ljudima. Evo, ima nekih fratarskih karakteristika u smislu da je bio onako čovjek za jesti, popiti, biti s ljudima, narodan čovjek. Ima li koja stranica Svetoga pisma, koji događaj, koja scena koja tebe posebno dodiruje? Pa ima ih mnogo. Mnogo, ali nekako mora nastavim ovaj da mi budu one koje su više za, koje te više potiču na neku konkretnu akciju nego zato što su one konkretnije. Dakle, odnos se i od mene kao redovnika i od vjernika se uvijek traži konkretnost što se tiče sebe i što se tiče drugih. Jer mi smo često uvijek onako simpatizeri Isusa Krista u dobrim diplomatskim odnosima s njima. Dio ekipe. Da. Poznajemo ga, sve znamo o njemu, super pričamo o njemu. A ovako, kad dođe nešto da moraš sa sobom raditi ili s drugima, tu nas nema. Možda me najljepša, mislim, to sam sebi na mobitel stavio, onaj citat. Luka 10.37. Kaže, idi, pa i ti čini tako. To je milosrdni Samaritanac. I ovaj ga pita ko je moj bližnji, onda mu sve ovaj objašnjava. I onaj najgori, dakle onaj najgori tvoj, ko danas, sad evo te neko tjera da četniku ovaj vidaš rane. On je sve to napravio. I mislim, kako Isus završava tu priču? Ništa, evo. On kaže samo idi i ti čini tako. I to je teško. To znači da nije to pitanje teorije ni misli, nego zapravo pitanje djela. Kako god, mislim, može bi, prvo moramo svi poznavati, naravno da moraš poznavati. Nisam ni ja stvari neke radio ako nisam sam sebi ih osvijestio ni posvijestio. Ali moramo ih raditi. I na sebi i na drugima. Mislim, uvijek je to. Teško je bit kršćanin. To su najveći ideali. Nema većega ideala. I baš zato možda što su najteži, najlakše ih je pogaziti. Baš zato što su najveći. I sva ova razočaranja koje mi gledamo i kako nas drugi gledaju. I kako zbog nas mlakih ili zbog nas ovaj, koji ne radimo ono što trebamo raditi, onda ljudi promaše i Krista i ne dožive ni kršćanstvo ni ništa, mislim. Ali to je baš zato što je to teško. Kako se nosiš onda sa određenim formalizmom koji uvijek dolazi uz sveto i govor o svetomu? Ti dolaziš, govorili smo u prvom dijelu emisije o tradicionalizmu koji na neki način ti nije dopušta da susretneš autentičnog Krista, a s druge strane danas imamo u crkvi jako puno formalizma, znači sakrivamo se iza uloga i za nekog načina jezika i za... Užas, ja bi floskule, ove katoličke floskule zakonom zabranio. Vrate, ne moraš mi reci mi jednu rečenicu, ali da je tvoja. Da ja vidim da se ti tu negdje boriš i s Kristom i s kršćanstvom i s čovjekom kraj sebe, koje moraš biti kršćanin, koje moraš biti bolji čovjek, jel, ti njemu pokazati neko svjedočanstvo. Daj mi jednu svoju rečenicu kako to radiš i ja ću ti vjerovati puno više nego da mi kažeš 15 floskula najučenijih teoloških kakvi god. Molitva. Isto, ja i dan danas imam problema sa ovim
ti, ajmo reći, ovim tradicionalnim molitvama ponavljajućim. Imam, nije me to sram priznat. Ali kažem, to je bilo ono, sve sam ih ja znao. Sve sam ih znao, ali nekako su me promašili, nisam znao smisla nijedne. Tako da, onaj, tu isto, dobro, tu, u svemu ti vidiš autentičnost čovjeka. Je li neko radi nešto iz formalizma ili radi nešto stvarno da se njega to tiče i da njega taj život nije mimo išao. Dakle, da je on unutra u tom životu. A takve ljude volim vidjeti, volim čuti. Volio bih, evo, ako išto bi volio, što se mene tiče, da i ja nekome budem, trudit se nekome biti takav. Ali s jedne strane, kaže da je Božja poput mača koji sječe, jeli, u isto vrijeme čini dobro, ali čini ono što me boli, jeli. Znači, očeći, kad je taj mač isučen, on koliko god činio dobro, on boli, zato što i u meni postoji taj neki dio koji ipak ne prijanja uz Krista, gdje još uvijek nisam autentičan. Kako tu se postavljaš? Ja se što, mislim, šta se imam, pašt ćemo 100 miliona puta, 100 miliona puta ćemo past, ali samo evo nekako je, ima jedna fina rečenica, ne sam čito, ja sam uvijek bježao od masa, od skupnih odgovora i od svega toga, negdje sam pročito kao Bog nije kao nekakav vojskovođa ili kao nekakav državnik koji broji ljude u tisućama ili u milionima. Kažemo, zna brojati samo do jedan. I to je to. Dakle, moj osobni odgovor se traži. Moj iskreni osobni odgovor. Moj odgovor koji nešto znači. Ne moja zastava, ne moje mahanje nečim, ne moje sakrivanje iza 10 ljudi ili iza 100 ljudi ili iza tradicije ili iza ovoga naroda, onoga naroda. Moj vlastiti odgovor je sad, naravno da je to onda i teži put. Da, ali mi smo pozvani na lagani put. U redu, mislim, ali eto, ja sam prije 17 godina rekao da svećeništvu, ali hoću reći, 100 puta sam pao, 100 puta sam se izgubio i 100 puta sam ušao u napast da se sakrijem iza uloge i za onog što ljudi u mene vide ili žele vidjeti. Hoću reći, što to znači da taj odgovor trebam davati svaki dan, zapravo svaki dan iz početka, to nije odgovor jednom za uvijek. Pa rekao si evo me, svaki put kad si bio na zavjetima, rekao si evo me, jel? Kad si produživo zavjete, privremene, svaki put si govorim ti prozove ime i onda ti kažeš, evo me. Šta znači to evo me, čovječe? Da. Jel to znači to samo da je to, da ispunimo tu formu koju je neko napisao? Ili taj odgovor mora negdje odzvoniti u mene? Pa je, evo ti, me za šta? Ali ti znaš da je u liturgiji, mislim, uvijek, mi dajemo uvijek iste odgovore, mislim, Gospodin s vama i s Duhom tvojim. Da, ali ja mu moram dati smisao taj. Tako je, ali, nisam uvijek budan u tom trenutku, nisam uvijek prisutan u tom trenutku. Često ga kažem zato što je red, zato što sam naučio, zato što, hoću reći, mi ljudi nemamo tu snagu da smo prisutnjeni uvijek u svakom trenutku. Pa ne znam, ja sam to ko klinac, meni je to onako, stvarno nisam nikada, onako, uvijek sam bježao od mase i skupnih odgovora, ali evo sad mi pada na pamet, dobro, ja sam iz Salezijanske župe, cijeli život sam bio, i kad smo se selili opet smo došli u Salezijansku župu. I jednom je jedan, dakle kad imaš ono ili je krštenje, pa imaš ili ono skupno vjerovanje ono, koje se samo odgovara, i onda je on uvijek ispravljao, dakle, ne vjerujemo, nego vjerujem. Dakle, ja vas pitam u množini, a ti odgovori u jednini. I ja sam, meni je to bilo jasno ko dan, mislim, tu sam skonto razliku o čemu se radi. Nema skrivanja iza skupnih odgovora. Tvoj odgovor, osobni odgovor, pa ti ga dao ili ne dao. Zato sam rekao šta ja znam ono u početku, možda ti ga bolje ne dati i bolje ti ga iskreno reći, nemam ga, ne dam ga, sad ga ne dam, možda će ga dati sutra, ali evo, kad ga daš, onda trudi se razmišljati o njemu, da to pitanje bude ono nešto koje se stvarno tebe tiče. Ne da te se ne tiče, nego da se tiče u potpunosti, u svemu, evo, to, u redovništu,
Ja ću sad idući 5 godina svake godine barem jednom reći formalno, evo me, da, ono, po propisima, po obredniku. Naravno, ja to moram i svaki dan. Kada ustaneš, taj oti je svaki dan. Kako živiš svoj redan. To je možda milost i to da si na neki način kasno odgovori na Boži poziv i na neki način da si to toliko posvijestio, jer imaš puno života iza, tvoja odluka je radikalna, jer ti u životu si sve imao, mislim, imao si svoj novac, imao svoje poduzeće, imao si svoj život na neki način. Tvoja odluka je, ajmo reći jednog života koji se iskusio, probao. Mislim, mlađarija možda ko ulazi danas nema tog života, da. Ulazi često u nepoznato, je li? Ti točno znaš što si odlučio ostaviti. Znam. Ima ovo i dobri stvari, recimo što se tiče redovništa, to sam sad vidim da po novome se radi, ali Franjevaš to isto tako. Dakle, ako ćemo ići onako po izvorima, dakle, u Franjevaštu se tražilo tvoje potpuno odricanje od svega. Dakle, tvoj uvjet za uopće ulazak u red je bilo potpuno odricanje od svega. Kao već jedna odluka prije nego što uđeš. Prije samog ulaska. Mm. Da vidimo jesi li ti spreman to napraviti. Aj prvo riješi ovo, pa onda će doći ovdje. A onda tek novicijat, onda tek ostale stvari. Prvo spilaj ovdje sve i onda dođi ovdje. Danas je to onako u crkvi, onako, mnogi će reći crkva je pametnija, pa to duže razgodi ovo, ono, pa to, ti sad dođeš maltene na, pa čak i u Franjevaštu možeš imati sve do, evo, do doživotnih zavjeta, možeš imati formalno sve i na papiru, a i u praksi ako treba. Ali ja bih volio malo da mi razmislimo o tim, o izvornim stvarima. Šta to znači, mislim? Nije meni sad dobro, ja sam druge možda bitke vodio, nije mi toliko bilo problem ostaviti sve ovo što sam imao. Nije, ali više mi je bilo hoću li ja moći tu ostati. Sa svojom glavom, sa svojim očekivanjima i sa svim onime kako sam ja vidio da bi redovništvo od mene tražilo i šta ja tu moram živjeti. Dakle, ja ovo nisam shvatio olako, znaš, zato sam se tu možda toliko dugo promišljao sam o tome. Nije meni ni 16, nije meni ni... I nisam došao probat. Ne znam, ja sam ono... Kad sam ušao u postulaturu, meni je to bilo, brate, ko doživotni zavjeti. Evo, takav mi osjećaj je bilo. Ne moram ja se tu probat, ja sam dosta bitaka sam već vani riješio. I što se tiče samog sebe u odnosu na ovo što od mene to traži. A onda ovdje, mislim, moraš zapet, nije ništa gotovo s tom odlukom. Ta odluka je samo, evo, da si ti sad formalno tu, ali svaki dan je na tebi isti. Jednogodišnji formalno, evo me opet svaki dan ovih malih 365. A došli smo do još jednog bloka, vratit ćemo se kasnije na Franjeva, što imam još par stvari koje bih htio samo porazgovarati. Jednu pjesmu ćemo sada pustiti, nadam se da smo našli dobru verziju, o kojoj se pjesmi radi. Veliča duša moja gospodine, ja. Dobro, evo, mi redovnici to jednom dnevno. Na večer, da. Svaki dan, na večer, molimo, pjevamo. A ja sam, evo, ja sam tu, izabrao sam, mislim da će biti ova istočna verzija. Onako, ajde, ekumenizam je onako prilično na srcu. Ja sam dosta sam od monaha njihovih naučio i njihove su me neki poticaj i razmišljanja slomila su neke moje stvari koje sam ja morao sam sa sobom riješiti. Pogotovo što se tiče poslušnosti da uopće uđem ovdje. Jer imam taj neki karakter koji nije baš najpogodniji za poslušnost. Ali s njim se mora boriti. Oni su me baš tu naučili. Hvala im na tome. Dakle, pjesma je istočna varijanta našega himna koju mi molimo svaku večer na večernje moliti. Himan Marin, kad je došao Elizabeti. A i cijela ova situacija je ovako. Taj rat nesretni, pa nek to bude. Nek to bude u tom svjetlu odslušano i pušteno.
Poštovani slušatelji Radio Marije, ja sam Domihovil Kurgut u emisiji Evo me. Razgovaramo sa fra Ivanom Lovrićem. O svemu i svačemu, kako nam dođe na pamet. Razgovarali smo malo o redovništvu, o radikalnosti slušanja i vršenja riječi. Življenja. Življenja riječi. Ali, evo, ne mogu preskočiti Svetog Franju, ne mogu preskočiti Franjeva, što kao takvo. Na kraju krajeva imamo sada jednog papu koji se zove Franjo. I ja sam bio uvjeren u početku da je on uzeo Franjo po Ksaverskomu, koji je bio veliki misionar, teškog karaktera. Ali ipak nije, objasnio sam da nije po Ksaverskom, nego po Franji Asiškom. Nitko do sada se nije usudio uzeti ime Franjino. Pa ćemo pokušati. Zvučnici rade. Pa ćemo. Poštovani slušatelji, ispričavamo se malo zbog tehničkih poteškoća. Govorili smo malo o Svetom Franji, govorili smo malo o Papi Franji. Evo tu Franjevac koji... Gdje smo u toj priči? Kako ti živiš, kako ti vidiš, kako ti osjećaš trenutak koji crkva živi? Mislim da ne može biti slučajno da imamo trenutno papu koji se zove Franjo. I iskreno, koliko pratim i gledam njegovo djelovanje, čini mi se da baš ide u Franjinom pravcu. Na neki način želi jednu povratak na evanđelje, na jednu siromašnu crkvu, jednu crkvu koja je bliska periferijama ljudskosti, tamo gdje su ljudi daleki, znači ne toliko u središtu, koliko u daljini. Kako ti to živiš i vidiš? Pa slažem se s ovim što si rekao. Mislim da samo Franjeva, što je sve ono što si rekao da se papa poziva, mislim da je nikad nije bilo potrebnije nego što je danas. Baš to neko svjedočanstvo siromaštva i poniznosti. I u svijetu, mislim, moj dojam je, evo, a živio sam i radio sam i dobro sam radio. I živio sam onako u svijetu gdje se i moglo, i imalo i sve. A opet, došao sam iz svijeta gdje se nije imalo, dakle imao sam i jednu i drugu sliku. Mislim da je danas nekako baš to najviše što čovjeka odvaja od Boga. Materijalna sigurnost i sve ovo, samo onaj prostor u kojem naše sigurnosti smanjuju nekakav prostor Bogu i predanju i providnosti. I taj prostor je sve manji. A čovjek je sve moćniji, sve oholiji u tome, dakle, da on može sve sam, da njemu ne treba niko drugi. A i danas to vidimo. Ne samo to da si moćan, nego da i možeš jednostavno koristiti sve. Nikad nije ni bilo više mogućnosti za potrošiti novce. Nikad nije bilo više mogućnosti za pokazati se bogatijim od drugoga nego što je to danas. Šta si nekad mogao pojesti dvije večera i imati bolju odjeću od nekog siromaha. Danas, šta god poželiš. Od jahti, privatnih aviona, večera, ovih onih, nema. Da li prije poslije dođe neka kriza, kao što smo reživili sad ovu s COVID-om, koja je poljuljila sigurnost i stavračila se na neke nove postavke.
Mislim, ja se sjećam kad je bila ona financijska kriza 2008-2009. godine, ja sam bio još u Italiji, taj bogati svijet, jednostavno mnogim ljudima se srušio svijet. Oni koji su naučili živjeti, ja moram reći, malo i iznad svojih mogućnosti, zahvaljujući kreditima i tako dalje, našli su se nigdje. Nisu se znali zašto uhvatiti se. Je li im se onda srušilo srce? Sve im se srušilo. Mnogi su oduzeli sebi život u tim trenucima. Jer su mislili da ne mogu živjeti bez toga. Da ne bi mogli preživjeti bez toga. I samo su na tome temeljili svoj život. Tako je, tako je. Pa dobro, pa mislim, ja ne trebamo imati sad mi tu biti nekakvi potkovani analitičari društva. Samo pogledaj po svijetu gdje vjere ima, gdje vjere nema. Mislim, to je i napad, recimo, ovih sa sekularne strane, da je vjera se samo nalazi u nekim zaostalim društvima, siromašnjima, treći svijet ili tako, da tu ima prostora za vjeru. Ovdje gdje je sad, gdje je napredno, gdje je došlo i ekonomija i znanost i sve moguće, dobrobiti tehnologije i civilizacije, da je tu nekako smanjen prostor za Boga. Ok, to je realna slika, to je stvarno tako. Pa evo i na našem nekom mikropodručju u Hrvatskoj ti možeš vidjeti razliku možda iz sela i grada i tako. Sve to stoji. Tu je moj onda dojam prisnažen, jel? Ja vidim to tako, ne znam. Živio sam među ljudima i to dosta sam živio. Dakle, vidim koliko te neke male stvari, onako, kad napraviš nekome nešto, ni zašto, čovječe, čuditi se svako, ono, kako da si, ali te ne nekoga budala, mislim, šta ti sad tu, šta glumiš, šta izvodiš. Kao da nismo naviknuli više na besplatnost. Očekujem uvijek neku računicu, znači. Pa i u crkvi, mislim. Pa koliko se stvari u crkvi radi povrat. Ili ne radiš neka projekt, ili zato što kao, nema tu, to je neisplatio. Mm-hmm. Pa nisam, mi je ovdje firma da se bavimo isplatim i neisplatim stvarima. Ili nemojte tamo biti. Mislim, Franjo je tu, ono, Franjo je tu teški luđak Boži. Ali kako onda današnji Franjeci se mogu s tim nositi, mislim, ako želimo, a gledamo samo i tradiciju našeg... Moraš otkinuti od sebe, mislim, šta, stvari su jednostavne. Jednostavne su kad ih staviš na papir, ali su teške kad ih trebaš pretočiti u život. Što više otkineš od sebe, da bi dao drugome, što više... Mi puno filozofiramo. Počnemo pričati o nekakvom, ajmo reći, pa evo sad, ako se pričamo o siromaštvu, puno pričamo o, naravno, sve se na kraju svede na ono unutarnje siromaštvo, duhovno, u smislu da si ti i raspoloživ, nenavezan i sve. Da, ali mnogi danas čitaju to da zapravo vrijeme svetog Franje je prošlo, mislim, živimo u modernim vremenima i da zapravo to je bio ideal koji danas više nije moguće utjeloviti. Kako ja pokazujem? To je kritika koju radi pape Franje, koji govori filozofira nekoj siromašnoj crkvi. Kako siromašnoj crkvi, mislim, kako možemo, ćemo rasprodati naše... Papa Franje radi konkretne čine napravo, koji su mnogi prihvatili s odobravanjem. I mnogi u crkvi, ja sam bio sretan kao malo dijete, kad sam vidio, recimo, ono, kad je on došao, pa ono, krenut će ovdje pješke, pa to jesu i simbolični čin. Mm-hmm. Ali to su stvari, to jesu i konkretni i simbolični. Ima nešto što mora biti na razini simbolike kad ti priopćavaš nešto drugome, ali što se tiče tvoje autentičnosti, ona ne smije ostati na simbolici. Ona se mora biti opipljiva. Ne mogu ja, mislim, pa nije ni od narodnih poslovica, ima ono, sit gladno ne vjeruje. Ja ne mogu shvatiti siromaha ako ja nisam siromašan. Kako ću ga shvatiti? Kako ću ja znat nečiju muku ako se uopće ne potrudim ući u njegovu situaciju? A teško je. A najlakše je sjediti i pa dobro mi je, šta fali. Bogu hvala, ovdje kod nas u Hrvatskoj još ljudi nama dolaze i negdje možda ima i oni koji se moraju izboriti za čovjeka. Kad već ljudi neće njemu doći, ali onda on mora ići među ljude. Ode, ajde, plus je što kod nas dolaze ljudi, ali ne učimo se na to da tražimo one koji nisu u toru. A Isus je
isto letio za, za onom jednom, a ne za ovih 99. Mm. Imam još jednu pjesmu, ova ti je malo posebna, možeš najaviti i objasniti? Pa nije nešto, mislim, nije nešto posebno, ali evo, onako, možda je vezana za jedno razdoblje to, evo, kad sam ja bio onaj koji je nekome svirao. Dakle, vraća me ono, evo tu, cijelo to razdoblje lomljevine i nekog upoznavanja isto s Kristom i sve. Kad sam bio u službi na neki drugi način, evo. Tu, nedavno sam dobio snimku i jako mi je onako, fina mi je, i fina je pjesma i fino je sve. Fino je otpjevano. Na Postirama jedne godine, onako, Damirova su, bila Damira Stojića, Ljetovanje, Don Damirova. Ja sam onako tu bio često, maltene svake godine, 3-4 godine sam svirao. I lijepo je vidjeti kad ono, lijepo je svjedočiti trenucima kad ti sviraš neku pjesmu koja nekoga zakači. Onako, maltene opipljivo vidiš kao da si, mislim, nije to do tebe, ali u poziciji si da ga gledaš, jeli? Da sviraš i gledaš čovjeka koji to sluša i čovjeka koji se zakačio za to i kojem život, pa i od toga trenutka može nekako krenuti drugačijim putem. To je milost. Pjesmu koju ćemo čuti, Tvoje ime. Da, pjesma je Tvoje ime. Mislim, evo me, sa mnom je gost fra Ivan Lovrić. Ivane, razgovarali smo
O puno toga, evo zadnjih par minuta emisije, kako ti vidiš franjevaštvo budućnosti, evo bogoslovci, studiraš teologiju, spremaš se jednom trenutku i izaći u svijet i svjedočiti i ono u što vjeruješ, već imaš mogućnosti neke stvari vidjeti i doživjeti. Ima li franjevaštvo budućnosti ili je to ipak neka prestara priča u jednom završenom idealu? Kako ti doživljavaš i vidiš mogućnost evo danas u Hrvatskoj i u Hercegovini? Gdje su tu najveće potrebe, gdje su mogućnosti, gdje smo pozvani? Pa rekao sam malo, mislim da nikad nije bilo potrebnije nego danas. Dakle, toliko je ciljane populacije kojima bi Franjo danas došao. Ja ne znam da je ikad bilo više. Od ovoga, od ljudi koje materijalno odlači od Krista, koje ljude materijalno, ne samo od Krista, koje tu uopće te odlačite od nečega duhovnog, nadnaravnog. Dakle, tu smo svezani za zemlju, uživamo u blagodatima koje nam je Bog dao pod nam. Jest, ali ne samo to. Pa evo i samo govor o ekologiji, sam govor o bratstvu. Pa sve. Ekologija, mislim, dobro, ajde, to je isto, to se isto svedi na, opet, mislim, sve se stvari svedive na našu vlastitu sebičnost. Ako ću ja paziti na prirodu, na ekologiju, moram negdje otkinuti od sebe. Dakle, ne mogu uživati stvari koje sam uživio prije. Ako ću pričati o duhovnome, onda se ne mogu tako grčevito držati materijalnoga kao što se držim. Ako ću pričati o bratstvu, ne mogu se onda ni svoga ega držati, ni svoje neke zatvorene cjeline. Dakle, poslan sam svakome. Franjo je stvarno bio brat svakome. Nekako, evo, kroz tu ima taj neki stav malenosti koji je, mislim, težak je, izazovan, i nije on samo ploskula. On traži od tebe da se staviš na zadnje mjesto. Aktivno, da ga tražiš. Da ne bude zadnjih kraj tebe. Ovaj Franjo govorio, mislim, kad je siromašnijeg nekog od sebe vidio, da ovaj nosi nešto bolje od njega. Dakle, ja sam to ukrao od njega. Pa je bio njegov stav da je on ukrao nešto, nije dao da neko bude siromašniji od njega. Donji, siromašniji, prezreniji, odbačeniji. Evo. I samo ćeš ga shvatiti tako, ako uđeš u takvu situaciju. A danas, neću reći Bogu hvala, ali evo, ima stvarno tako. Pogotovo u gradovima. U gradovima ima toliko i samih ljudi, i siromašnih, i beskućnika, i ateista. Sve više. Ljudi koji nemaju veze s Kristom. I to su periferije. Ja mislim da mi nismo pozvani samo na, možda su nekakve misije su u srcu franjevaštva. Misija ne znači otići u Afriku. Misija znači, evo, i tu isto. Ne samo otići u Afriku. Ko će u Nizozemskoj sad biti misionar? U Njemačkoj, u Austriji. To će i ovdje možda za 50 godina. Da će morati ići u Rijeku misionariti, bez uvrede Rijeci ili Čakovec, šta, bilo koje, evo Zagreb. Ma Hercegovina. Hercegovina. Ja bih rekao. I sad je misijsko podrška. Pa da. Pa možda su, dobro si rekao, možda se to ovi, što više formalnosti i uljuljanosti u svoje, misliti da tebi nešto ne treba, jer ti to već si dosegao, već to imaš, e tu treba misionar. Tu ti treba neko reći da se može više, da se mora više, i da Krist traži sve, da ne traži tamo neki 25% ili nešto. Ovo je traži sve. Nije to puno. Mislim, puno je, ali to nije više od onoga što ti možeš dati. Koliko možeš dati, toliko daj, ali daj sve. Mislim da je to kršćanstvo. I da niko, to je Krist odživio, to je Krist pokazao, to me je Krist pričao, a Franjo je to onako konkretizirao. On je, mislim, sve ono što je on radio, dakle, on je uzeo to evanđelje i
I želio ga živjeti doslovno. Da, nije htio biti simpatizer. Čak je upominjao sve te, da kakve priče o svecima, ovome, onome. Dok ja to ne živim. Ako ovo ovdje ovako stoji, to je teško, ali nije teško da ja filozofiram o tome, nego da ga živim. Teško je, mnogi padamo, ali nećemo zato spuštati kriterija. Mislim da je, da ih treba držati visoko. Što ih više držimo, odnosno što ih Kristu bliže držimo, to ćemo ih prije živjeti. Ako ih smanjiš, od toga nema ništa. To se samo razvodni kroz vrijeme. Poštovani slušatelji Radio Marije, vi ste večera slušali emisiju Evo me, koju je vodio i ovaj put Don Mihovil Kurkut, a sa mnom je gost bio fra Ivan Lovrić, bogoslov hercegovačke franjevačke provincije. Razgovarali smo malo o današnjim vremenima, o Svetom Franji, o evanđelju, onomu što Gospodin zove crkvu svoju. Ivane, hvala ti što si pristao doći i podijeliti s nama svoje misli, svoje borbe, svoja pitanja, i veliki put pred nama, ali svi smo u Božoj milosti. Pa evo, hvala ti od srca. Imamo zadnju pjesmu, pjesma koju si izabrao, možeš je najaviti za kraj. Kao košuta. Pa evo, da, kad si mi rekao da proberem par pjesama, ovu nisam dugo čuo, a svaki put kad je čujem, onako, ne mogu vjerovati koliko je lijepa pjesma i koliko je izvedba dobra. I taj jedan psalam vječni koji uvijek, onako, o traženju Boga i o čeznuću za Bogom, što spada na sve nas ako se mislimo ozbiljno pozabaviti Kristom. Hvala ti, fra Ivane. Poštovani slušatelji Radio Marije, ugodan večer vam želimo. S Bogom.
lijepi moj, uz postelju moj stoj, prijatelju premili, ovu noć me čuvaj ti. Poštovane slušateljice i slušatelji, poslušajmo što nas očekuje u sutrašnjem programu. U ponoć slušamo himnu Lijepa naša domovino, te molimo posvetnu molitvu Svetome Josipu. U ponoći 30 minuta slijedi emisija Ekonomija spasenja. Urednica i voditeljica je doktorica Andrea Švigir, a tema je dženderizam. Njezin je gost Ivan Poljaković. Nakon glazbe i meditacija u 2 sata i 15 minuta molimo žalosna otajstva krunice. U 3 sata i 30 minuta čitamo knjigu Snaga ljubavi, činiti dobro, žene u domovinskom ratu, koju uređuje Marija Slišković. U 4 sata i 30 minuta slijedi emisija Duhovno pomoći čovjeku, Centra za duhovnu pomoć. Tema emisije bit će Hagioterapijom ozdravljati savjest. Urednica i voditeljica je Slavica Črnac, te uz nju Lana Poljak Branisavljević. U 5.30 slijedi Upoznajmo Bibliju. U 6 sati molimo Anđeo Gospodnji, a potom u 6.15 slijede nakane apostolata molitve za Lipanj. I molimo slavna otajstva krunice. U 6 sati i 45 minuta slijedi Riječ o riječi, duhovni poticaj za svaki dan. Dragi slušatelji, pozivamo vas da nam se u 7 sati pridružite u prijenosu svete mise iz župe Svetog Antuna Padovanskog na Svetom Duhu u Zagrebu. Potom u 7.30 molimo molitvu jutarnje. U 8 sati moći ćete poslušati emisiju Svetac dana o blaženoj Margareti Ebner. U 8.15 čestitamo rođendane članicama i članovima Međunarodne obitelji Radio Marije. U 8.30 poslušajte vijesti, obavijesti i najavu programa. U 9 sati slijedi nam emisija U zemlju Karmela ja vas dovedoh, koju uređuje i vodi otac Marko Maglić, karmeličanin. Nakon glazbene stanke u 10 sati i 5 minuta slijede nam vijesti iz Sisačke biskupije uz urednika i voditelja Stjepana Vegu. U 10.30 Radio knjižara, nova izdanja Glasa koncila koje predstavlja Ines Ćurković. U 11.15 slijedi nam drugi dio emisije Radio knjižara, nova izdanja Kršćanske sadašnjosti koja predstavlja Tomislav Kasić. U 12 sati molimo Anđeo Gospodnji i molitvu srednjega časa. A u 13 čitamo knjigu Snaga ljubavi, činiti dobro, žene u domovinskom ratu. Emisiju uređuje Marija Slišković. U 13.30, dragi slušatelji, slijede obavijesti i najava programa. Poštovane slušateljice i slušatelji, u 14 sati, kao i obično, očekujemo vas u emisiji Pozdravi, čestitke i preporuke. U 14 sati i 55 minuta molimo molitvu za život. U 15 sati krunicu Božjega milosrđa, a u 15.15 radosna otajstva krunice. Vijesti dana poslušajte u 16.30. U 17 sati slijedi nam emisija križarske organizacije Bog živi,
koju uređuje i vodi Dario Burjan. Nakon glazbenog programa u 18.15 pridružite nam se u molitvi večernje. U 18.30 moći ćete poslušati reprizu emisije Svetac dana o blaženoj Margareti Ebner. U 18.50 uključujemo se u hrvatski program Radio Vatikana. Vijesti, obavijesti te najavu programa poslušajte u 19.15. U 19.30 naša redovita emisija Hrvatski martirologi 20. stoljeća. U 20 sati pridružite nam se u molitvama Anđeo Gospodnji te molitvi za obitelj. U 20.15 slijede otajstva svjetla. U 21 sat ispovijest vjere Hrvata katolika. A potom slijedi emisija Psihologija i duševno zdravlje, koju uređuje i vodi pater Mijo Nikić. U 22 sata poslušajte najavu programa. U 22 sata i 30 minuta, dragi slušatelji, poslušajte reprizu emisije Upoznajmo Bibliju. U 23 zajedno molimo molitvu povečerja. U 23.15 slijedi repriza Riječi o riječi, duhovni poticaj za svaki dan, a potom u 23.30 hrvatski program Radio Vatikana.